Evo, krenuli smo. Dajte nam se pred... Dobar dan se svima. Nalazimo se u tjednu održavanja utrka FIS-a Snježne kraljice po 14. put za djevojke i 11. put za muškarce na Sljemenu. To je već tradicionalna utrka svjetskog kupa. Od 2013. smo u klubu tzv. Club 5 prestižnih organizatora. Vjerujem ne bez razloga, nego zbog kvalitete i načina na koje održavamo, odnosno priređujemo ove utrke. Gospodine Glavić, što to znači, dakle, biti dobar organizator? Koliko je to posla kojeg mi ne vidimo, obični građani? Pa posla je ogroman, on traje više manje cijelu godinu, a onda se zakuktava negdje početkom 10. mjeseca sa izgradnjom infrastrukture, pomičene infrastrukture, jer se nalazimo u parku prirode. Zahvalni smo gradu da to možemo napraviti u parku prirode i državnim nadležnim tijelima koje o tome odlučuju. To je infrastruktura koja se onda uklanja nakon druge utrke, konkretno ove godine nakon 5. siječnja. Oko 2000 ljudi je uključeno u našu organizaciju i ovom prilikom htio bi upravo njima čestitati. Oni su ti koji nose najveći teret, evo dok mi ovdje razgovaramo u toplom, oni su gore i rade zadnje pripreme za održavanje te utrke. Koliko to sve košta s jedne strane, a koliko je zapravo zarada s druge strane, dakle samo i ona posredna, neposredna zarada? U organizaciji sportskih priroda od svjetskog značaja ili na svjetskom nivou jako je teško procijeniti koliko nešto stvarno vrati ili donese natrag, ali postoje za to specijalizirane kuće i agencije koje daju procjenu vrijednosti takvih nekih sportskih događaja. U ovom slučaju FIS kao krovna svjetska organizacija radi ta mjerenja za sve organizatore svjetskog kupa. To je u cijeni one koje mi i njima plaćamo kao fee za održavanje utrke i oni nama dostavljaju te statistike koje djeluju vrlo ozbiljno i vrlo relevantno. U slučaju Zagreba konkretno prošle godine, agencija koja radi za FIS Belju Media je napravila istraživanje na tržištima 13 najglavnijih zemalja u Europi koje prate alpsko skijanje. I oni su izračunali da bi je vrijednost oglašivanja grada Zagreba u tom omjeru gledanosti, odnosno prikazivanja sekunde i svega što dolazi sa Sljemena i Zagreba tokom tih dana, vrijedilo na slobodnom tržištu 10,38 miliona eura, a to premašuje 4 puta ukupne troškove organizacije ovih utrka. Dakle, ukupni troškovi organizacije bi bili... Ukupni troškovi organizacije ove godine će biti između 20 i 21 milijon kuna. A od toga 70% dolazi od sponzora, potpuno privatnih izvora. Dakle, firme koje se žele oglašavati na Sljemenu, firme koje žele gledanost Sljemena da se tokom prijenosa vide njihovi brendovi, njihovi proizvodi i njihove poruke. Ok, hvala lijepa.